Središnji dio svečanosti održan je u Mostaru. Razna su izaslanstva položila vijence i zapalila svijeće ispred spomen obilježa poginulim braniteljima kod Hrvatskog doma Hercega Stjepana Kosače. Mi smo prije 2 godine započeli proslavu ovoga vrtana u Mostaru na razini naše županije, pa onda prošle godine na razini par okolnih županija i evo ove godine, znači, doista na razini svih policajaca, vjernika koji slave taj blagdan iz Bosne i Hercegovine. Ovaj blagdan je za sve postrojbe i prilika za druženje, ali i prisjećanje na ratna događanja kada ih je Sveti Mihovil posebno čuvao i branio. Ovako, ja sam sudionik tih događaja, pa znam da je policija bila u prvim redovima obrane. Ona je zapravo prva počela obranu. A kasnije, obzirom da smo mi dragovoljačka vojska većinom, postrojbe policije su bile i na prvim crtama i dakle, u svim segmentima obrane policija je imala jednu važnu ulogu. Više za našu postrojbu u ratno vrijeme. Vi svi znate da je Sveti Mihovil bio zaštitni, da je Sveti Mihovil zaštitnik policije. Samim tim smatramo da nas je štitio i tijekom rata i poslije ratnog vremena. Nakon svečanog polaganja vijenaca, svi okupljeni uputili su se prema domu Hercega Stjepana Kosače, gdje je održana svečana akademija. Nakon toga okupljeni su se uputili u Mostarsku katedralu, gdje je služena sveta misa zadušnica za sve poginule i umrle pripadnike Hrvatskog vijeća obrane i policije.